Čvalažao, Nusmir Fajić, danas 3 gola, pobjeda vaše ekipe, prvo mjesto sasvim zasluženo, tvoj komentar. Danas nismo počeli svakako kako smo zamislili, bilo je teško prvih 20 minuta, skoro postigli smo taj prvi pogodak, drugi preskoči smo ta dva penala, igra nije u prvom problemu bilo zadovoljujuća, dogovorili smo se na povremenu da moramo igrati puno bolje, puno aktivnije u sredini terena, smo ispoštovali u drugom povremenu, na posljednje 3 gola i na najbolji način bilo je danas ovo tešće. Evo, već, danas i večeras će se slaviti, šta je za tebe sljedeće? Pa sigurno evo večeras to slavlje, svi zajedno navijačima ovim potrebno se zahvalim koji su to zaslužili. Od sutra imamo zajednički ručak, još neko slikanje i odmor. Znači sljedeći odmor, sljedeći sezoni šta je? Pa za sljedeći sezon ne znam još ništa, evo ima neki ponuda, ako budemo zadovoljni ja i klub, možda i odijem, ako ne, ovdje sam jako sretan i još jednom hvala svima ljudima koji znam. Ok, hvala tebi, puno sreće.